Poštovani slušatelji radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija i lijepan pozdrav na početku emisije Agape. Molitva je glavna sastavnica duhovnog života svakoga vjernika. Zato ćemo u ovoj emisiji čuti jedno predavanje, promišljanje o čudesnoj moći molitve. Naime, osobno sam održao predavanje na temu molitve i vjerničkog života. Držim korisnim da to svi čujemo. To su samo promišljanja, moram reći da ovo nisu znanstvena izlaganja na temu molitve i molitvenog života. Htio sam molitvu približiti običnim, svakodnevnim situacijama našega života. Kako moliti, kako susresti Boga i sebe, kako osluškivati Boga, što je molitva šutnje, što je ispravan smjer ili način molitve, kako ne smijemo praviti isprike i svako vrijeme mora biti pogodno za molitvu. Govorit ćemo o čežnji za Bogom u molitvi. Također ću govoriti o tome kako ne smijemo od molitve napraviti kult, čarobnjaštvo ili molitvi pripisivati magijske elemente. Moć molitve je u vjeri. Govorit ćemo i o tome kako ljudi mole samo u nevoljama, a trebalo bi moliti svagda. Zato ostanite s nama, poštovani slušatelji, i neka vam ovo moje predavanje koje sam održao u dvorani Svetoga Ante u Franjevačkom samostanu na Humcu bude poticaj za još žarčiji molitveni život. Ugodno vam slušanje. Čujem da ste prošlu tribinu govorili o obitelji. To je povezano s ovim. Jer obitelj u kojoj nema molitve neće uspjeti. Dakle, ne postoje nikakve metode, ne postoje te nekakve interdisciplinarne tehnike da bismo mi uspjeli u obitelji na temelju pedagoških, nekakvih didaktičkih metoda uspjeti. Bez molitve ćemo ostati uistinu negdje uvijek suhi, nedorečeni, neizgovoreni i na pola puta. Prije nego počnem govoriti o čudesnoj moći molitve, evo malo ćemo zastati u tišini. Važno je nekada za početak sjesti i napraviti u sebi jedan duhovni ambijent za ovaj događaj susreta tebe i Boga. Hvala ti, Gospodine, za ovu večer. Hvala ti što nas sabireš oko sebe. Svatko je ovdje osjetio poziv biti večeras. Nema ovdje slučajnih prolaznika, nema ovdje avanturista. Ako takvi postoje, znam, Gospodine, da ćeš ih ti učiniti svojom djecom, svojim slušateljima. Zahvali Bogu što si večeras ovdje. Probaj nekako saći u dubine svoga srca, svoga života i kaži: Isuse, hvala ti za ovaj susret, hvala ti za ovu večer, hvala ti za ove trenutke koje ćemo provoditi s tobom. I čestitajte sebi da ste uspjeli doći. Ljudima često govorim kako je važan taj korak. Taj prvi korak je najteži. Ostaviti kuću, ostaviti obveze, ostaviti posao, ostaviti ono moram, ostaviti ono nemam kada, i ti si ovdje došao, ti si zakoračio. Čestitaj sam sebi, već si uspio, već si pobjedio ritam života ovoga svijeta koji te vodi u propast. Ti si moćan. Ti si moćan jer vladaš svojim životom. Ti si moćan jer si se uputio i ostavio nešto. A oni koji ne znaju ostavljati nikada ništa neće dobiti. Mudrost je u ostavljanju, a ne u primanju. Gospodine, blagoslovi naš susret, daj nam svoj mir i daj nam svoj blagoslov. Da razumijemo što nam ti želiš poručiti. Ne predavač, nego ti, Gospodine. Tvoje riječi želimo slušati, tvoje riječi želimo pohranjivati u svoje srce i od njih živjeti. Redovito kad se stavi naslov o molitvi, svi misle to je nešto dosadno. Šta ću govoriti o molitvi? Uzmi krunicu i moli. Klekni na koljena i moli.
Ali kako doći do stupnja da mi počnemo vjerovati u ono što molimo? Tu su veliki problemi, velike poteškoće. Da ti moliš i da si svjestan da ta moć molitve uistinu mijenja tebe i oko tebe stvara potpuno novi svijet. To je molitva. Molitva nije nikakav ritual. Molitva nije nikakva samo dinamika kršćanskog života. Mi ispunjamo samo dionice. Mise, molitve, krunice, klanjanje, ajmo ispočetka. Moramo znati smisao zašto mi molimo. Valja moliti svagda, kaže nam Isus, i Sveto pismo nas upozorava na bezbroj mjesta kako valja svagda moliti. To znači da nam život mora biti molitva. I onda kad ne izgovaramo Oče naš, zdravo Marijo, slava Otcu, i onda kad ne pjevamo hvalospjeve Bogu ili psalme, ne znam što, život mora biti molitva. Sveti Pavao na više mjesta piše o molitvi, to sam za početak uzeo koliko on smatra važnim molitvu. On kaže tako, u Solunjanima piše, molimo uvijek za vas. U Filipljanima piše, uvijek se u svakoj svojoj molitvi za vas s radošću molim. S radošću molim. U Rimljanima Pavao piše, u svim molitvama neprekidno spominjem i uvijek molim, ne bi li im se već jednom s voljom Božjom posrećilo doći k vama. I u Kološanima Pavao piše, svagda za vas molim bez prestanka. Svagda moliti. Da život postane molitva. To je cilj, ideal kršćanina. Kršćanina. Znači moliti po svojim djelima, moliti i svojim usnama, moliti svojim stavom životnim, moliti svojim opredjeljenjima, moliti svojim svjedočanstvom vjere. Sve su to molitve. Molitva zato nije nešto odijeljeno od našeg života. Mnogi misle molit ću se. Molitva ne završava sa amen, nego počima. Dakle, kad mislimo da smo završili molitvu, zapravo počima molitva. Nema u vjeri amen, u smislu da je kraj. Nego tako neka bude amen znači gdje? U svim situacijama moga i tvoga života. Gdje mnogi pogriješe? Po meni. Imate one definicije iz škole što je molitva i lijepo dođu i đaci kažu molitva je razgovor s Bogom. Krasno, baš je to fino. Razgovaraš s Bogom. Kako si Bože, šta radiš? Evo malo imam danas problema. Bili mogao u školi jednu peticu, pa daj mama me progoni pa da mi dade 10 maraka. Molitva, razgovor s Bogom, mi se ne razgovaramo, idiota. Ne ide to baš tako. Treba imati određene pretpostavke kako bismo mi mogli doći do tog stupnja da naša molitva postane razgovor s Bogom. Jer se bojim da je često naša molitva samo monolog sa nepoznatim. Monolog sa nepoznatim. Što je prvo molitva? Molitva je prije svega susret s kim? Ne s Bogom. Ne s Bogom. Molitva nije najprije susret s Bogom. I to prvo želim da se u vašim glavama riješi. Molitva je najprije susret sa sobom. Nije to egoizam. Nemojte ići sada krivim zaključcima. Dok čovjek ne susretne sebe, on nije sposoban ni za što, a kamoli za molitvu. A ako želimo ispravno moliti, to znači nadilaziti sebe i ulaziti u jednu stvarnost koju mi ne može racionalno razumjeti, koja nije racio. Molitva nije domišljanje, molitva nije strategija, molitva nije mudrovanje. Molitva je upravo suprotno. Sebe svesti na mjeru neznalca da me Bog svojim duhom svetim, ne mudrošću, ne mudrovanjem, nego duhom svetim povede nekim drugim stazama koje ja ne mogu nikako dokučiti, bez obzira koliko na glavi dubio sjedio i koliko fakulteta završio. Molitva sa znanošću u tom smislu nema nikakve veze. Susret sa sobom je molitva ponajprije. Evagrije Pontijski piše: želiš li upoznati Boga, najprije upoznaj sebe. Najprije upoznaj sebe.
Mi bismo najrađe ovako uspijevali moliti. Molit ćemo, ali tako da mi ostajemo isti, a da se oko nas sve mijenja. Da se drugi mijenjaju po našim molitvama, a ne mi. Da drugima krčimo srce i puteve nutarnje, a ne sebi. Da Bog blagoslivlja naše promašaje i krive puteve. Molitva je prije svega zato susret sa sobom, sa istinom svoga života. Ako igdje kao svećenik i propovjednik, kad držim duhovne vježbe, imam probleme pod navodnicima sa vjernicima, sa slušateljima, jest trenutak kada počneš otkrivati istinu njihovog života. Tada se javlja jedan otpor. Tada se u nama javlja neki ponos. U nama se javlja osjećaj, netko želi nešto od nas istrgnuti. Jer živimo lažan život. Živimo grešan život. Licemjeran život. Dvoličan. Pun kompenzacija u kršćansko-duhovnom smislu. I onda kada počneš zadirati i govoriti, to se mora mijenjati. Nastaju veliki problemi. Ljudi se povrijede. Jer oni bi najlakše da im se lijepo laska i govori kako su divni, krasni. Sjetimo se kako Isus oštro znao govoriti, pa su zaključivali, tvrd je to govor, tko ga može slušati. Zato, dragi prijatelji, ako želite susresti Boga bilo kad, a nikad zato nije kasno, probajte susresti sebe. Sjeti se što Isus kaže. Kaže, ako probaš dolaziti, prinositi dar na moj žrtvenik, što trebaš prvo učiniti? A sjetiš se tada, sjetiš se samo. Dakle, čak ne osjećaš ni krivicu, nego samo se sjetiš da imaš nešto protiv brata. Ostavi dar. Ostavi dar. Neću se ja povrijediti, kaže Bog. Ostavi dar, izmiri se s bratom, onda imaš šanse kod mene. Onda imaš kod mene šanse. Onda taj tvoj dar može postati dar. Ovako on nije dar, nego laž. Patvorina. Licemjerstvo. Zato nećemo s mnogo žrtava, kao što je u Starom Zavjetu govor, s mnogo žrtava, paljenica, klanica, zadovoljiti Boga, zato što ovamo činimo na drugoj strani ono što nije dolično naše vjere. Zato mnogi ne osjećaju plod molitve. I meni uopće to nije čudno. Ljudi mole i kaže, pa ja nikad nisam susreo Boga, nema iskustva s Bogom. Zamisli katolik koji je na misi 50 godina u životu, koji prima sakramente, on nema nikakva iskustva s Bogom. Zašto? Jer nije sebe uspio rasturiti. Jer je ostao spomenik u koji nitko nije mogao dirnuti. A molitva i Bog nemaju veze sa našim uhom. To nije informacija za uho. To nije informacija ni za naš pogled. To nije trenutak ushita. To je razdiranje srca. Razderite, kaže, srce, a ne haljine svoje. Srce razderati za Gospodina, potrošiti ga, priznati sebi slabost, nemoć, malenost, neznatnost, ima šanse kod mene. Izmiriti se sa svima. Sveti Ciprijan zato iz Kartage piše, kako možeš od Boga tražiti da te čuje kad sam sebe ne čuješ? Šta ovo znači? Vi svi osjećate, vjerujem, vapaj iz dubine svoje duše. To je ta savjest. Ne postoji čovjek koji to ne osjeća. Vi čujete tu savjest. To je taj vapaj. Ali mi savjest svoju zbijamo, imamo strah ako je izgovorimo da ćemo se potpuno razgoličiti i da će drugi o nama misliti drugačije. To znači, suzbijajući svoju savjest, mi zapravo sebe kočimo u ostvarenjima potpunim. Kočimo se beskrajno. A ako ne čuješ vapaj svoga srca, ako ne čuješ vapaj svoje duše, onda ne možeš Bogu doći. Bog ti ne može ništa reći. Jer ti nisi sposoban čuti. Nemaš antene duhovne. Dakle, znajte, dragi prijatelji, početi sebe upoznavati.
Tek kad upoznate jednog čovjeka, vi ćete moći početi živjeti novim životom. Tek kad tog čovjeka upoznate. Bez toga neće ići. Taj čovjek sjedi u tvojoj koži. Taj čovjek stranac i ti. I mi danas, nažalost, puno imamo informacija o svemu i svačemu, a o sebi najmanje, o svojoj nutrini, o svojoj intimi, o svojim čežnjama, o svojim dubinama, o svojim strahovima, depresijama, ne znam ni ja, očaju našim očekivanjima. Toga kao da je u nas nestalo. Zato kad molimo, onda moramo znati kako moliti. Evo ovdje ću vam pročitati što je još jako važno u jednom ritmu naše molitve. Znači, neprestano moliti iz one situacije koja u mene jest. Svetac moli svojim, kaže, predanjem. Grešnik moli u svojoj grešnosti da se promijeni. Onaj koji u radosti moli, on moli u slavljenjima svojim. Dakle, nemojmo pokušavati izlaziti iz situacije i tražiti samo ambijent. Možemo moliti onda kad smo mi duhovno raspoloženi. Moramo moliti svagda. Dakle, ne postoji trenutak kad ne trebamo moliti, niti postoji trenutak kad kažem, evo sad neću pa ću drugi put. To ne može biti put kršćana. Najduže jedno putovanje postoji u vašem životu, i u mome i u svačijem. A to je putovanje u vlastito srce. To je najduže i najteže i najnapornije putovanje u vlastito srce. To je hodočašće u srce svoje. Možemo mi hodočastiti u Međugorje, Marija Bistrica, Rim, Lurd, ne znam nija, Fatima, Padova, Asiz, gdje hoćemo. Ali jesmo li ikada doputovali u svoje srce, u jezgru gdje je Bog posadio hram svoga Duha Svetoga u nas? To je ključno pitanje. Imamo li te hrabrosti? Ili stalno putujemo do tuđih srdaca? Živimo od tuđih situacija, živimo od tuđih iskustava. Mi moramo imati vlastita iskustva molitve. Meni kao fratru ne može pomoći iskustvo Franjine molitve. Da, Franjo je molio, krasno i divno. Meni je to poticaj da se može moliti, da se može Boga susresti. Ali ja se ne mogu napojiti na tome. Jer Franjo je iskusio. Ja trebam iskusiti. Možete vi ići negdje na izlet i svi ste žedni, do Boga žedni. I na česmu dođete i pijete vodu. 49 ih se napojilo i kaže, joj, krasna voda. Onaj zadnji došao, nema više. I vi pričate, joj, kako je voda super, baš je ova čatrinska prekrasna, hladna, lijepa, ali on žedan. On ne može utažiti žeđ na temelju iskustava njih 49. Neka je on sam ostao. Treba se sam napojiti. Sam iskusiti. A ne možemo iskusiti Boga ako nismo raščistili sa životnim situacijama svoga života. To je to prvo, susresti sebe, svoju realnost. Mi danas imamo jedan trend gdje se stalno živi u iluzijama i od iluzija. Od maštanja prevelikih, od očekivanja prevelikih. Nikako se svesti na realnost. I to je plod propasti ovoga svijeta. I u ekonomskom smislu, ta nerealnost. Kad mi nešto moramo, zarađujemo 800 maraka, ali trošit ćemo 1500. Matematika ne može iznijeti. Onda padamo u dugove, u zaduženja, jer se moramo dokazivati susjedu. Jer on je otišao na skijanje, a ja nisam. Pa mi smo tupavi, pa mi smo, mužu moj, nesposobni. A oni su se baš naskijali. I nasanjkali su se. I ovaj svijet ih je nasanjkao. Jer ne spavaju noću dužni do grla. To je taj svijet nerealnosti. Zato znajte realnost svoga života. Gospina poruka od 25.11.1988. kaže sljedeće. Pročitat ćemo što nam Gospa kaže o molitvi. Dakle ovako, draga djeco, pozivam vas na molitvu i da imate susret s Bogom. Bog vam se nudi, daje, ali od vas želi da u svojoj slobodi odgovorite na njegov poziv. Zato, dječice, u danu odredite vrijeme kad možete u miru i poniznosti moliti i susresti se s Bogom, Stvoriteljem. Ja sam s vama i Bog vas čuva. Zato bdijte
da bi svaki susret u molitvi bio radosni susret s Bogom. Radosni susret s Bogom. Ako je grijeh u nama, molitva nema ploda. Nema ploda. I tu mnogi imaju probleme. Žive po 50 godina ili 30 sa grijehom, teškim grijesima. Kurke majke i očevi žive s teškoćom pobačaja. Ne ispovjede to 30 godina nose. I idu na misu i mole, ali stalno se osjećaju teskom. Zašto? Jer nisu se predali Gospodinu. Jer su zakočeni za milost. Oni nemaju zapravo duhovne predispozicije. Čovjek u grijehu nema predispozicije da susretne Boga. Jer živi u mraku. Grijeh zatamnjuje. Zato imamo mogućnost sakramenta ispovjedi kad god želimo. Dakle, druge sakramente primamo većinom jednom. Ali ispovjed, Euharistiju, ono što hrani tvoj život, to možeš svaki dan. To možeš svaki dan. Upravo zato što znamo da ne možemo uspjeti u molitvi ako u nama živi grešno stanje. Mi moramo Bogu predati svoj grijeh. Ne ga držati za sebe. I mnogi se ispovjedaju parcijalno, samo djelomično. Nevaljana ispovjed. Cjelovito se ispovjediti. Dakle, ne možemo mi ostaviti određene grijehe, ove ćemo reći, ili ih nismo izrekli zbog straha, ili zbog srama, ili zbog nekog u nama sputanog osjećaja da mi tada gubimo, ne znam ni ja, povjerenje u sebe i da će drugi o nama misliti ne znam što. Vidite, zlo kad nas natjera na grijeh, sljedeća etapa i posao zla jest da kaže čuvaj taj grijeh u sebi i za sebe. Zato se treba odvažiti i poći. Čujem jedanput u Omišu, baš sam gledao na televiziji, bio potres pa se odvalio jedan kamen iza grada Omiša. I na televiziji pustilo čovjeka koji psuje Boga, psovkom počeo, na televiziji govori, psovkom počeo i kaže da mu, hvala Bogu, ostali smo živi. To ti je ono Bože ili vraže, Bože i vraže istovremeno. Dakle, on Boga psuje u zahvaljivanju da su ostali živi. Ovo mi je jaka slika. Ovo je on ublizu rekao pa nam se tako paradoksalno čini, tako smiješno, tako čudno. Ali bojim se da je naš život postao takav. Da mi živimo grijeh u svojoj svakodnevnoj stvarnosti, a onda kada dođemo u crkvu padnemo na koljena i hoćemo tada sve riješiti za 45 minuta misnog slavlja ili sat vremena klanjanja ili pola sata krunice. Onda idemo s računicom s Bogom. S računicom. I zato zapadamo u osjećaj da nas Bog ne čuje i ne može nas čuti. Jer kako će te Bog čuti kad ti ne čuješ sam sebe? Molitva je osluškivanje Boga. Osluškivanje Boga. Što je Isus činio? Odlazio je u osamu. U osamu. Nije to bio bijeg od ljudi. Nije to bio trenutak kad on kaže pa dodijalam je više sa Petrom, s Jakovom, s Ivanom, Benjaminom, Magdalenom. Dodijalo mi je, ide malo uteć, pobjeć. Isus nikad ne bježi. On i tada ulazi u prisutnost našu i u prisutnost Očevu. Zato odlazak u šutnju nije bijeg, nego pripremanje za još snažniji, jasniji i otvoreniji ulazak u svijet koji te čeka. Zato ja ne pozdravljam duhovnost, rekao bih iskrivljenu duhovnost koja živi samo za sebe. O, ja molim, ja ne mogu, ovaj svijet je zao i grešan, ja ću živjeti u nekoj izolaciji, ja ću se moliti. To je kriva duhovnost. Akcija i kontemplacija, svetac bi rekao. Dakle, mi moramo kristijanizirani, evangelizirani, Bogom i iskustvom njegovim ispunjeni, upravo ući u svijet koji je baš takav. Dosadan, prevarantkarski, račundžijski, tračarski, puno mržnje u njemu, prevare, neistine, laži, šta hoćete. Mi takvom svijetu trebamo.
Isus nije došao spasiti pravednike, nego grešnike. Zato njegovi odlasci u osamu su najdublje priprave za snažni duhovni ulazak u stvarnost. Uvijek je odlazio u osamu iza velikih događaja. Dakle, vidjet ćete sada koja je logika čovjeka, mene i vas i Isusa. Isus kada čini najveće, pod navodnicima, uspjehe, govorim rječnikom ovoga svijeta, trijumf, umjesto da ide među ljude, da ga oni slave, da ga tapšu, da mu čestitaju, da na neki način on konzumira uživanje svoga uspjeha, on sve to ostavlja, odlazi u osamu moliti i plakati. On je plakao u molitvi. Isus je Bog nježnosti. A mi ljudi što činimo? Mi najrađe kad nešto dobro učinimo hodamo, da nas ljudi vide, da nas hvale, da nam čestitaju, da nas pozdravljaju, da mi uživamo u tom uspjehu. Da uživamo u uspjehu. Ne znamo tada ostati možda skromni, staloženi, mirni, znajući kako smo ograničeni, kako su naše sposobnosti uistinu malene, neznatne. I Isus odlazi u molitvu, u tišinu, u oči važnih događaja, u oči muke napose, u oči Getsemanija, u oči odlaska u Jeruzalem, u oči odlaska u svoj Nazaret. A što mi činimo u oči važnoga dana koji nam je sutra? Možda paničimo. Raskurlamo sve u ormaru, sutra ne znam nija, imamo prijemni ispit, imamo događaj neki važni, sve je razbacano. Mi smo u neredu, telefoniramo na 20 mjesta, organiziramo noć, ne spavamo nikako od brige, muke, gledamo prognozu vremena. I sutra smo naravno nespremni. Umjesto da smo tu večer kazali, evo idemo sada na molitvu, sve ćemo pospremiti, da, u redu, sve ćemo stići, idem se pomoliti da sutra taj moj dan uistinu bude blagoslov. To je molitva. Kad je moliti ujutru 5 do 8, ako je u 8 prijemni? Dakle, učimo od Isusa koji je odlazio u uspjesima moliti. U uspjesima. Moliti za nove korake. Zato je on osluškivao Oca u tim tišinama, u tim osamama. One su jako važne. Kažu, na jednom tečaju je bilo govora o tome kako najbolje predstaviti katolika. Onda jedan umjetnik je samo naslikao 2 uha. I napisao, to je vjernik, to je slika vjernika, 2 uha. Htio je kazati, mi se trebamo samo pretvoriti u one koji osluškuju Boga. Osluškivati Božji glas. Čuti što Bog meni govori, ne nama. Ne ono što se uvijek događa nakon naših nedjeljnih propovjedi. Dobro im je rekao. Baš im je, kaže, dobro rekao. Kome? Kinezim, Indincim. Kome? Pakistan. Dobro im je rekao. Zašto? Opet je to onaj problem s početka priče, što mi nismo otputovali u svoje srce, nego smo i za vrijeme propovjedi molitve putovali tuđim srcima. Aha, ono je njemu. Aha, ono je njoj. Aha, ono je opet njoj. A što je tebi? Ne, ja sam dobra. Ja sam fina. Ja ovdje upravo molim za obraćanje ovih oko sebe. Prošlu nedjelju na misi sam u poslušaju zabranio, strogo zabranio. Velim, nemoj mi slučajno da mi netko danas izmoli jedan očenaš za obraćanje svoje žene ili jedan očenaš za obraćanje svoga muža. Strogo zabranjeno. Strogo zabranjeno. Počni moliti za svoje obraćanje, pa ćeš vidjeti kako se oko tebe drugi obraćaju. Ti budi svijeća, a nemoj silom druge paliti ili gasiti kako tebi volja. Dakle, osluškujmo Boga. To su ta 2 uha. To su ta 2 uha. I kad idemo u šutnju, mnogi misle u šutnji, šta ćemo sad? Kod nas u Hercegovini, kaže jedan fratar je iza pričesti malo sjeo, a bake se gurkaju i ljudi, ne zna dalje. Vidite koliko smo mi zapravo došli u situaciju da ako ne govorimo, ne molimo.
Ako stalno ne govorimo, znači mi nemamo kontakta s Bogom. Dakle, on je sjeo Bogu zahvaliti u šutnji, u meditaciji, u predanju, za primljenu pričest, a oni svi u crkvu, ne zna dalje. Kakvi zaključci koji su ovako smiješni, ali oni imaju svoj duboki negdje korijen. Jer nikad se nije učilo ljude da je šutnja molitva, da je meditacija molitva, da je kontemplacija uranjena u Božju prisutnost preko jezika duha, jezika šutnje, jezika umrtvljivanja svoga jezika, ovoga što govori. Psalam kaže, budi brz da slušaš, spor da govoriš. A mi svi danas živimo kao da imamo dva jezika, a možda samo pola uha. Dakle, šutnja nije pauza u susretima s Bogom. Kao što mi na CD pustimo pa pauza, ne znam, nešto da uradimo tamo, pa onda posle pustimo. To nije u molitvi, nego šutnja je trenutak najdubljeg govora Bogu nama. I baš u onim trenucima kad se nama čini da Bog ništa ne govori, tada zapravo najviše govori. Baš kad nam se čini da ništa ne čujemo, tada ti Bog najviše govori. Jer kroz tvoju šutnju, kroz tvoj osjećaj pustinje, tebe osposobljava da ti jedna nekad kap koja padne osvježi dušu. Bog nama ne daje more svaki dan, nego kap. Kap jedna mala s neba silazi, jedna je pjesma bila za susret katoličke mladeži u Puli. Nama je dosta kap. A kap po kap pretvorit će se, vi svi znate, u slap. Evo nas i pjesnici smo večeras, izdaćemo zbirku pjesama. Dragi moji prijatelji, Bog nikada ne šuti u tvome životu. Imamo nekoliko mjesta u Bibliji gdje su ljudi također imali muke s tim. Bog čini nam se često kao da nas ne čuje ili neće da čuje, kaže. Krikove i vapaje svojih vjernika zapostavlja. Često se psalmist jada na Božju šutnju, on se žali što Bog šuti. Kao da spava, kaže. I vruće taj psalmist moli da se probudi i usliša vapaj vjernika. Vidite, čovjek budi Boga, dokle smo došli. A Isus nama kaže, budni budite. Mi trebamo biti budni. A mi Boga budimo. Bože, spavaš. Vidite, dokle čovjek odlazi u svojim i neznanjima i u nedostatku duhovnoga osjećaja. Petar piše, kaže, ne kasni Gospodin ispuniti obećanja kako ga neki sporim smatraju, nego strpljiv je prema vama, jer neće da tko propadne, nego hoće da svi prispiju obraćanju. Mi bismo najrađe da Bog progovara u trenucima kada treba nagraditi naše uspjehe ili uslišiti naše molitve. U redu, prihvaćam. Sad idemo logikom. Ali, ako činimo zlo i grijeh, onda storniramo na neki način, trgovački rečeno, Božju prisutnost i hoćemo reći, neka malo, nemoj sada. Zašto si tako okrutan da odmah? Bog je s nama strpljiv, dragi prijatelji, jer ne bi bilo dobro da Bog reagira na sve naše postupke, jer ne bi nam spasenja bilo. Nego strpljivo čeka kao razbojnika svoje s desne strane da kažemo, sjeti me se Gospodine, i to će biti dovoljno ako to srcem svojim kažemo. Put ili smjer naše molitve, način naše molitve, način. Svatko mora naći način svoje molitve, osobne molitve, pa i osobnog sudjelovanja u liturgijskom životu crkve. Mi se moramo angažirati. Sveta misa nije statički događaj. Došli smo skrštenih ruku, naslonili se negdje na zidić i sad čekamo kraj. Mi se moramo angažirati, pratiti. Evo križam se, evo Gospodinu se izručujem, evo sada dolazi Božja riječ,
Evo molit ću što će mi Bog reći kroz riječ Božiju. Ne čekati samo propovijed. Održi nekoliko propovijedi sebi prije nego ti je fratar ili svećenik održi. Sebi održi propovijed u meditaciji. Vidjet ćeš kad uđeš u otajstvo mise, kada ti svaka dionica ima značenje, rećeš kad prije završi. A ako drugačije uđeš, non stop ćeš gledat, pa je otegao, pa Isuse kao da nikad nije govorio, pa... Zašto? Jer ti si sveo misu na razinu spektakla i zanimljivoga događaja. Sveta misa nije događaj za oko i za uho. Niti je neki spektakl ni zanimljivost. To je oranje u brazdi svoje nutrine. Po onoj matrici, po onoj šemi, po onom putu kako je Isus orao. To je muka, smrt, uskrsnuće. To je ta faza. Bez toga će nam uvijek biti mučno, dosadno i teško. Molitva mora prije svega biti slavljenje Gospodina. Kad ste slavili zadnji put Gospodina? Da baš slaviš Gospodina. Molitva mora biti zahvaljivanje Bogu. Hvala ti, Isuse. Hvala ti. Predanje. Predajem ti se. To je ono predivno kako jedan mladić na Mladifestu u Međugorju kazao. Kaže, ovim sam dolazio niz godina i uvijek sam, Isuse, od tebe ja nešto očekivao. Ove godine ti, Isuse, kažem, računaj ti na mene. Ti na mene, Isuse, računaj. Ja se tebi predajem. A to je kada u vjeri sazrijevaš, kada duhovno rasteš i onda kužiš zapravo što je smisao. Sve dok se to ne dogodi, mi ćemo stalno biti u poziciji Bože, što si za mene učinio? A mogu li ja biti predan u Božje ruke? Bog nama ništa neće učiniti silom. Molitva predanja je jako važna. Da se izručuješ. Kaže, Gospodine, i moje znanje ti darujem koje me opteretilo. Moj intelekt, moja misao da sam dobar, neponovljiv. Svi mi nekada u životnim svojim fazama mislimo kako smo mi nezamjenjivi. Meni to postaje tako smiješno. Ako hoćete unutar crkve, imaš ti fratara koji misle kako su oni nezamjenjivi. Pa puno groblja tamo zamjenjivi. Čovjek se malo izgubi i uzoholi. Razum je jako pametan naš. Jer on želi preuzeti glavnu kontrolu našeg života. A kad se to dogodi, onda tone osjećaj, tonu kreposti, poniznost ponajprije trpi, srce prestaje funkcionirati u službi ljubavi i nježnosti, onda se pretvaramo u diktatore, okrutne ljude, bez obzira koju poziciju mi u društvu imali. Ista je tu matrica. Nemojte nikada pomisliti u životu da ste važni, ako vam to dođe, stavite pijeska ispod koljena i klečite. Kad se riješite vi osjećaja da ste vi nešto bitni i važni, tek onda ćete biti važni. U jednom drugom smislu. Dosta je nama važnih ljudi koji nas vode u propast. Dakle, čuvajte se da ste važni. I tek onda na kraju molitva može biti traženje. Vidite, tek na kraju. A ne mi odmah, o Bože, daj. Ne dam. Jer ti ne treba. Jer ne znaš primiti. Jer nisi sposoban. Jer te odgajam. Jer te učim čekati. Jer hoću da sazoriš. Jer hoću da otvoriš srce. Zato ne dam. Ne što sam škrt, nego što te volim. Bog ne želi biti ono kao mi ljudi što dajemo nagrade za neuspjehe. To je ta nagrada za nezasluženo. Koja je najveća zapravo šansa da dijete i mladić propanu. Dati mu što nije zaslužio. Nama je Bog dao život nezasluženo. I sve nam daje nezasluženo. Ali hoće da kroz svoj taj darovani život mi uzdarije napravimo Bogu. Da se prikažemo kao žrtva Bogu. Čemu se čuvati? I ta izlika čuvaj se. Čemu se čuvati? Šta to znači čuvati se?
Treba izgarati. Moja je logika i duhovnost izgarati, a ne čuvati se. Jer mi nismo ni spomenici, ni UNESCO-ovo blago, ni nekakva kulturna baština, nego svijeće koje moraju izgarati na oltarima svoga života koji je takav kakav je. Dakle, smjer molitve mora biti ispravan. Ti kad moliš, kaže Isus u Matej 6:6, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svome Ocu koji je u skrovitosti, Otac koji je u skrovitosti, On će ti dati. To je stil molitve. Ne moraju svi znati da mi molimo. Zašto? Jer vidjet će ako molimo. Vidjet će oni. Ako se ne vidi da moliš, onda nešto nije u redu s molitvom. Sjetimo se Isusa u trenutku preobraženja, kako evanđelist zapisuje. Kaže, u trenucima njegove molitve lice mu se izbijelilo, bijel postao, drugačiji čovjek postaje u molitvi, dragi moji prijatelji. Nemojte misliti da će se moći skriti ako vi molite. To se ne može skriti ako ispravno molite. Plodovi će vas odati. Plodovi će vas dešifrirati. Bez obzira koliko vi možda ne htjeli kazati da molite, postajete drugačiji. Jer molitva mijenja. To je njezina moć. Zaharija tako moli i dugo je čekao, kaže Zaharija, uslišana je tvoja molitva, žena Elizabeta rodit će ti sina. Proročica Ana do 84. hram ispunjala i Bog je uslišava. Zato nema isprike da ne možemo moliti, ni situacije u kojima trebamo moliti. U poslanici Jakovljevoj čitamo kako naša molitva u svim situacijama može zaživjeti. Kaže, pati li tko među vama, neka moli. Je li tko radostan, neka pjeva hvalospjeve. Boluje li tko, također neka moli i dozove starješine crkve. Oni neka mole nad njim mažući ga uljem u ime Gospodnjem, pa će molitva vjere spasti nemoćnika. Gospodin će ga podići i ako je sagriješio, oprostit će mu se ako se moli za njega. Dakle, ako si u patnji, moli. Ako si u radosti, moli. Ako si u uspjehu, moli. Ako si u očaju, moli. Nažalost, statistika kaže da 75% ljudi moli samo kad im je teško. Kad je već kuća izgorila. A bolje bi bilo moliti da znamo upotrebljavati šibice. Jer kasnije samo smo zapravo, molitva nam onda postaje nekakva utjeha, nemamo šta drugo pa ćemo sad moliti. Eto, kad nemamo šta više izlaza nema pa je to ostala molitva. Zato nema uspjeha u molitvi, zato nema onog povratnog eha od strane Boga. Čežnja je važna u molitvi. Čežnja. Čežnja da susretnem Boga. Kaže, došao mladić duhovniku i kaže, kako ću ja naći Boga? Kaže, dođi sutra na rijeku. Dođe na rijeku, on ga jami za glavu, zagnjuri ga dole u vodu. Ovaj grca, uduši se. Kad budeš, kaže, čezno za Bogom, kao što si čezno sad za zrakom da preživiš, tada ćeš ga naći. Napor je molitva. Nije lako moliti. Nekad nam se kida život kad molimo. I nije lako moliti, ali moramo čeznuti i baš ovako grcati, mučiti se da uhvatimo Božju prisutnost. Dalje što vam želim kazati, molitva nije kult, čarobnjaštvo i ne smije se molitvi prepisivati magijski element. Ima raznih pobožnosti, ali ja u mnoge ne vjerujem. Ako ti 9 puta nešto, bit će ti uslišano. Ako 14 puta ovo, bit će ti to. Ako prvi petak ovo, uspjećeš 100%. A šta ćemo raditi od prvog do prvog petka, to nije važno, bola. Samo je važno da prvi petak dođeš. A između prvog i prvog petka griješi, kradi, bludniči, radi što hoćeš. To je kad molitva postaje ritual. I danas se to pomalo pojavljuje. Zato vjernicima uvijek savjetujem, nemojte puno obećavati, nego puno činite.
Onda se zapletu, pa će oni postiti ovoliko dana, pa će ići hodočašće ovoliko, pa to ne mogu ispuniti, pa dobiju onda nekakve strahove da će ih Bog kazniti. Vidite, ne samo da nisu uspjeli izvršiti, nego su od Boga pretvorili strašnoga suca koji će sad njih kazniti zato što nisu uspjeli otići 8 puta u Međugorje kroz ovu godinu jer su obećali. Nemojte praviti od svoje vjere kult, ni ritual, ni čarobnjaštvo. Ni neke brze molitice, kaže za brzo uslišanje. Samo malo vi razmotrite, vi ste pametna ovdje čeljad. Što to znači brza molitva? To znači Bog je opet gore lijen i ako brzo ne uputiš, neće da reagira i gotovo. Znate šta to znači? Da mi onda odlučujemo kad će Bog uslišiti, a ne Bog. Ako postoji brza molitva, za brzo kaže nešto. Strelovita, kaže molitva. Strelovita. Sve su to pomalo iskrivljene pobožnosti, devijacije koje se pojavljuju kod vjernika koji dožive određene do duše ushite. Ali teško je držati konstantu. Konstantu treba držati. Oni dođu nakon seminara, oduševe se, vrate se kućama, sve mijenjaju oko sebe, Biblija je odmah na stolu 3-4 dana. A nakon toga opet se potone, nema ih nigdje. Konstanta je jako važna. Zato nemojte od molitve praviti magiju, ni pridivati joj te sposobnosti, jer to molitva nije. Molitva je hod za Isusom, i kroz patnje, i kroz kušnje, i kroz boli, križ svoj noseći. Sva moć molitve je u vjeri. Marko 11:24 ovako: sve je moguće onima koji vjeruju. Sve je moguće onima koji vjeruju. Tu je ključ. Bog po vjeri reagira. Ja bih rekao da je Bog jedino pod navodnicima osjetljiv, nemoćan na vjeru našu. Sve će uslišiti. Ali ako baš vjerujemo, ali ako sam ja prije teške operacije došao na misu ovdje na Kumac i pomolio se kod kipa Svetog Ante, a nakon toga otišao u kafić u Ljubuški i usput pročitao da vidim šta to mi horoskop kaže kakav će biti ovaj mjesec, znači ja ne vjerujem. Znači ja sam samo obavio određeni ritual, otišao sam Anti, pa ću malo i horoskop, pa ću onda vjerovati da liječnik može sve učiniti. Dakle, mi već ne vjerujemo. Već smo ispovjedili svoju nevjeru. Samo na vjeru. Isus uvijek kad je liječio, kaže vjera te spasla. Nikad nije rekao ja sam te ozdravio. Vjera tebe tvoja ozdravila. Vjera ozdravlja. Rekao bih ne Isus. Vjera tvoja ozdravlja. Zato kaže kad biste vjerovali, imali vjere kao gorušino zrno najmanje, rekli biste ovom dudu, ovoj murvi, iskopaj se i preseli se na drugo mjesto. Petar je propao u more samo zato što je malo posumnjao, 101. Dok ga je vjera nosila, hodio je do Isusa. Ali u trenutku kad je malo posumnjao, to čim je postavio pitanje razumsko, razum proradio, pa nije moguće po vodi hodati. Gotovo. Dočim te razum počne tjerati, nije moguće da će Bog to učiniti. Idem ja moliti na Kumac Svetom Anti za ozdravljenje, ali znam ja da je u liječničkim rukama sve. Ne možemo biti uslišani, jer ne vjerujem. Vjera spašava. Isus nije mogao učiniti u Nazaretu ni jedno čudo zato što nisu vjerovali. Ne zato ni što nije htio, ne zato ni što je on njih prezirao, ne zato što su oni njegovi sumještani da imao nekakvih predrasuda, nego zato što nije našao vjere. I otišao je onima koji ga trebaju, poganima ovoga svijeta. Bog danas odlazi poganima ovoga svijeta. I to baš onima možda za koje mi mislimo da im nije pristalo da Bog bude s njim. Jer mi smo zatvoreni u srcu. Jer mi ne želimo. Jer mi stalno govorimo Gospodine, Gospodine, a ne vršimo volju njegovu. I neće se takvi spasiti. Molitva je iskorak u nepoznato i stavljanje na rizik. Oni koji žele istinski
slijediti Isusa i biti u molitvi, oni moraju biti spremni na jedan rizik. Da na neki način malo sebe prekriže. Ja ne postojim. Od ovog trenutka postoji samo Bog u meni. I kroz mene Bog djeluje. To je put svetaca. Ali taj put svetaca zadaća je svih nas. Jer Bog kaže budite, Isus kaže budite sveti i savršeni. To je naša mjera. Zato nemojte imati minimalističke mjere. Dovoljno je malo, pa ne smijem previše. Mnogi se tu zavaraju. Maksimum tražite. Svet, savršen, besprijekoran, Bogu predan, u ljubavi. To je naša zadaća. Zato oni koji mole moraju riskirati da neće pokupiti logiku ovoga svijeta i da neće uspjeti pod navodnicima u ovom svijetu. Sad dolazimo na ono gdje će mnogi kazati, no vidi onoga, ne ide nikako na misu, Bogu se ne moli, a ima 3 kuće, 2 stana u Makarskoj, djeca mu studiraju, a ja nemam što večerati. To je kad smo mi shvatili Boga i molitvu kao materijalni efekt, a to nema veze s molitvom. Jer Isus svojim učenicima ne obećaje zemaljske uspjehe, nego nebeske. A to je bit. Kuća je naša na nebesima. Na nebesima, a ne ovdje. I zato kaže, tko hoće za mnom, nek ostavi sve, neka uzme svoj križ i neka me slijedi. A dobit ćeš zadovoljštinu na drugim razinama. I djece s trostruko i tako dalje. Zato nemojte misliti da ćete ovdje na zemlji biti materijalno, ekonomski, društveno uspješniji zato što molite. Šta ti znaš koliko je tebe Bog baš očuvao da ne budeš ministar? Možda te Bog očuvao da ne završiš fakultet. Možda te Bog očuvao da ne budeš saborski zastupnik. O tome mi nikad možda ne razmišljamo. Baš te Bog očuvao tog zla. Jer si mogao sad biti u Remetincu umjesto u dvorani Svetog Ante. Ali mi ne mislimo o tome. Jer nas povede logika ovoga života imati. A prestaje u nama ono biti. Bolje je biti. Bolje je biti. Pa taman i u kušnjama i u teškoćama, nego li imati, a propast živjeti. To je ta molitva. Rizik koji moraš prihvatiti i na neki način postati sramota oko sebe. Ljudi koji mole imat će probleme, ja vam to kažem. Ako budete molili imat ćete više i kušnji i ljudi vas neće razumjeti. Zašto? Jer većina je drugačija. Vi postajete po molitvi zapravo manjina. Manjina u katoličkom mjestu. Manjina u katoličkoj župi. Sveti Antun Pustinjak na jednom mjestu piše ovako: doći će vrijeme kad će ljudi poludjeti. I ako vide jednoga koji nije lud kao oni, ustaće protiv njega i vikati: lud si. I to samo zato što nije lud kao što su oni ludi. I misli na one koji niječu postojanje Boga. Na one misli Antun Pustinjak. Dakle, ti si lud zato što nisi lud ko što su oni ludi. To je ono što je misionarku Ruth u Pakistanu pitao jedan učenik, kaže ovako, kaže, je li istina, sestro, da čovjek poludi na zapadu kad završi fakultet? Kaže, no, kako misliš da poludi? Kaže, mali, ma čuo sam da tamo postavljaju pitanje je li Bog uopće postoji. A to je za mene luđačko pitanje. Vidite kako to malo dijete rezonira. Kad čovjek malo stekne znanja, onda želi biti Bog. Želi biti kao Adam i ona Eva u Edenskom vrtu, uzeti sve od ovoga svijeta. Dakle, vi ćete biti suočeni sa činjenicom ako počnete svaki dan moliti, reći nešto nije u redu s njima. Ali ako svaki dan kartaš u birtiji, piješ, sve je normalno. Ali ako svaki dan ideš na misu, ma nešto mi ovaj nije. Nešto mi ovaj nije baš točan. Zato je molitva iskorak. Sjetimo se onoga prvog čuda na svadbi u Kani Galilejskoj.
nije bilo zgodno uzeti vodu običnu pa je lijevati u vrčeve s mišlju da će biti vino. Jer ćete ih smijati sutra i reći, a one budale, njih 5-6, uzeli vodu, liju u vrčeve, misle da će biti vino, a jesu maniti. To je taj rizik koji su oni prihvatili. Pazite, realnost je to. Isus još nije uskrsnuo. Isus je tek na svadbi prvoj svojoj. I prvo čudo čini, tek prvo čudo. Lako bi da je ovo bilo 10. čudo, pa oni kažu, pa vidio si kako je nahranio, pa vidio si kako je izliječio, pa vidio si kako je uskrisio. Ali prvo čudo je to. I prvi put Isus preko Marije naređuje da učine sve što on kaže. Livaj vodu u bačve s mišlju da će biti vino. To stvarno treba rizik. To stvarno trebaš malo biti lud, pod navodnicima, u tom dobu. Ali vjera ih je nosila. Vjera ih je nosila. Zato i vi x puta ćete biti u situacijama kada morate vjerom nošeni pobjeđivati zaluđenu logiku ovoga svijeta. Baš logiku, razbijati logički sustav koji je postao sustav samo interesa, materializma i koristi. Da može stvarno, ja vjerujem da može stvarno na Isusovu riječ biti sve ono što Bog hoće. Da Bogu ništa nije nemoguće. To je taj rizik. Treba ga prihvatiti. Pod sramotu da će sutra biti na našem trgu, na našoj ulici, u svom selu, pod navodnicima ismijan i izrugan. Pa Isus je ismijan, izrugan, popljuvan. Spasi sam sebe ako si Bog. I tko je ismijavanje? Baci se dolje, veli mu Sotona, pa ti neće ti ništa biti. Anđeli će te nositi. Ne iskušavaj Gospodina Boga svoga. Ne igraj se s Bogom. Vjerujte, još vam želim na kraju kazati, molitva i ozdravljenje. Ja vam garantiram da smo mi večeras kazali kako ćemo moliti za ozdravljenje i kako će biti ozdravljeni i kako će im noga prohodati da bi bila puna crkva ovdje na Humcu. Ali nemojmo se zavarati da je molitva tjelesne kategorije. Što to znači biti zdrav, a možeš zdrav završiti u paklu? Zdrav kod cekin, kod naš kažu, a u paklu. Je li srce zdravo? Je li duša zdrava? Može Bog izliječiti, čudesa se događaju na zagovor molitve. On je rekao apostolima, stavljajte ruke, kojima budete stavljali, oni će ozdravljati i tako dalje. Sve je to moguće. Ali danas kao da malo skrećemo u jednom krivom smjeru u određenim duhovnim situacijama gdje trčimo za tjelesnim ozdravljenjima, za čudesima. Ovaj narod znak ište, kaže Sveto pismo, neće mu se dati znak do li on je proroka. Imamo mi puno zdravih, možda je bolje bilo da su bolesni, manje bi zla učinili. Možda je bolje bilo da su šepavi, manje bi pronosili mržnju. Možda je bolje bilo da su bez ruke, manje bi potpisivali zlo. Možda je bolje da su bez jezika, manje bi ogovarali i širili klevetu. Šta to znači biti zdrav? Duhovno biti zdrav. Jer Bog nas može sve ozdraviti, evo, sutra od raka, dobro, ali ćemo opet morati umrijeti. Lazara je uskrisio, Lazar je opet umro. Ali bitno je što će biti u vječnosti. Zato ne dajte se zavarati da molitva postane trenutak samo vaše bolesti. Kad ste bolesni, moli za ozdravljenje. Trebamo moliti za bolesne, o tome smo čitali, pohađati bolesne, moliti za zdravlje, vjerovati u ozdravljenje. Ali nije to glavno, to vam želim reći. Nije to glavno. Ako nam je srce bolesno, sve je u nama bolesno. Sve je u nama bolesno. I razum, i ruka, i noga, i tijelo, i sve će klonuti. Ovdje postoji knjiga dokazanih tjelesnih ozdravljenja u Međugorju. To je jedan Talijan, Gildo Spaciante, izdao. Tu je dokumentirano da je moguće to. Ali to nije cilj i smisao naše vjere. To je samo proslava Gospodina među nama. Proslava Gospodina među nama. Da je Bogu sve moguće, da je molitva moćna, da mi kršćani ne trebamo se ničega bojati. Ali nije to cilj. Cilj je duša, a ne tijelo. Ne tijelo. I za kraj ovog prvog dijela, ako bude netko htio pitati, moći će, pročitat ću vam ono što je uvijek o molitvi najpoznatije.
da uistinu nemate nikakve bojazni da vas Bog neće uslišiti, kaže. Molite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Jer tko god moli prima, tko god traži nalazi, tko kuca otvara mu se. I još veća utjeha, kaže, bi li tko od vas svojemu djetetku, kad bi ga zamolio kruha, dao kamen? Ili ako bi ga zamolio ribu, zar bi mu dao zmiju? Pa ako vi, grešni ljudi znate davati dobre darove svoj djeci, koliko li će više vaš nebeski Otac darovati one koji ga mole? Neće vam nikada, dragi moji prijatelji, Bog, ako iskreno vapite, umjesto ribe dati zmiju. To mi ljudi činimo. On je nama dao svoju krv, a mi njemu žuč. On nas napojio ljubavlju, a mi ga žuču pojimo gorčinom. Dao nam cijeloga sebe, a mi za uzvrat pljuvanje. A Bog nije takav. Ako tražiš, neće ti dati kamen umjesto kruha, ni zmiju umjesto ribe. Hvala vam lijepo. Evo, ja se zahvaljujem fra Mariju što nam je govorio o molitvi. Ja imam jedno pitanje, Mariju. Isus kaže na jednom mjestu u Evanđelju, neprestano molite. S druge pak strane kaže, nemojte puno brbljati, puno riječi izgovarati. Je li to suprotnost jedno drugome? Već sam malo to natuknuo. Dakle, molitva treba biti život. Molitva ne smije biti bijeg od odgovornosti i posla. Dakle, žena ako želi ići na molitvu, čak na klanjanje, na svetu misu, a zna možda da će joj doći muž umoran s puta, kojeg nema ko u kući dočekati, teže je tada ostati u kući, dočekati muža sa osmijehom, počistiti mu cipale, zagrliti ga i nahraniti ga, nego li biti na klanjanju. To je ta svakodnevna i svaka molitva. Dakle, molitva nije samo govor, niti prisutnost u liturgijskom prostoru. Teže je nekad pružiti smiješak na ulici, prihvatiti nepravdu, to je ta molitva srcem, o kojoj je fra Slavko Barbarić govorio u Međugorju. Kad ti svaki dan postiš, kad se ti odričeš, kad ti trpiš za drugoga, kad ćeš ti navečer, ne znam, ako si mladić ili djevojka, imate jedno auto u kući, pa ćeš ti žrtvovat se kazati, dobro, neka večeras ide sestra. Teže je to, nego li izmolit krunicu. Dakle, tu Isus nama želi reći, ne smijemo se pretvoriti samo da mi molimo kad molimo, pod navodnicima, nego molimo u svim situacijama u kojima se svakodnevno u običnom životu nalazimo. To je teško. Prihvatiti tuđu volju, radovat se tuđem uspjehu, a ne obezvrijediti to s onom, a znam ja njega. Znate, to kad ti nekoga obezvrijediš, on uspije nešto, a ti znam ja njega, to 102 krunice ne mogu nadoknaditi. Dragi slušatelji, evo s ovim predavanjem dođosmo do kraja emisije Agape. Vjerujem da ste barem ponešto uzeli za svoj život i da će vaša molitva biti još uzvišenija i savršenija. Moliti se uči moleći. Zato na kraju ove emisije stavimo jedni druge u svoje molitve. Hvala vam lijepa na pozornosti i slušanju. Bog vas blagoslovio.